I bok svima ljudi, evo nas na kanalu Croatian Gamera. Kao što znate, danas smo na Japetiću, Japetić dol i gledamo paraglidere koji se spuštaju niz ovu nizinu i lete. Ljudi moji, vidite kako se čovjek priprema, tu mu je padobran i leti. Ovdje je i Ricky Games, kao što vidite on je tu, možda ćete čuti kako skupa pričamo, on snime za svoj kanal, ja za svoj. I vidite, tu je paraglider. Da, ja idem početi. Vidite, tu je neka zastavica. Tam je zastavica, da, s menom je isto Croatian Gamers. Da, znači, like, share, subscribe na ovaj video. I to je to, ljudi moji. Vidite ovog čovjeka, neki čovjek ima, znači, sve obučeno, ruksak, kacigu i on je paraglider koji će letiti. Sada će se zatrčati niz nizinu. To je ne nizina, nego nizbrdicu i dignut će padobran u zrak. I lijepo otiđe skroz dole. Skroz dolje će otići i ne skroz dolje nego do polovice. Evo do ove zastave negdje gdje je, kao što vidite ovu zastavu. To im je ograničeno dok idu da se zalete. I to je to, evo gledajte kako ide čovjek. Vidite kako je dignuo padobran. Sad se namješta, vidite, gledajte kako leti, ljudi moji, pogledajte kako je poleti. Meni smeta isto kako sunce je dobro. Vidite kako leti. Ovaj video je još bolji uživo. Ako želite vidjeti ovo, dođite na Japetić nedjeljom, uvijek imate paraglider show, odnosno možete vidjeti paraglidere. Još malo ćemo ostaviti da vidite, evo vidite ovaj čovjek leti. Znači malo je tu sunce jako ide, udara negdje 100 stupnjeva. Evo ga vidite, tu je zastavica, onaj čovjek još uvijek tamo leti. Uživo se bolje vidi. Da se priprema. Da, evo ovako vam se to priprema, evo malo ćemo se ustati da vidimo. Vidite, tamo je ovaj čovjek s crvenom jaknom. Idemo mi malo bliže, ajmo bliže. Vidite kako se priprema. Imate li nešto reći koji ovo? Vidite ovo, ljudi. Tu je čovjek, tu je paraglider. Vidite, ima puno užadi koje on povuče za sobom, dođe do zastavice i spusti se niz ovu nizinu. I to je to. Evo, možda vidite mene, ja sam tu na Japetiću. I to je to, ovaj video će ići na YouTube, znači like, share, subscribe na ovaj video. I mi ćemo još malo snimat. Ostao još ovaj čovjek koji će letjeti. Vidite koliko je tu ljudi, evo vidite, tu je Ricky Games, ali vidite koliko tu ima ljudi. Inače nabacite like, share, subscribe, like i share na ovaj video, subscribe i to je to. Paraglideri. Ja sam sad zastavila video i opet ću početi snimati. To je to. Inače na Japetiću. To je na Japetiću, kao što znate. Evo vidite kako se priprema. Ima ovu torbu koju stavljaju na leđa. Vidite, i tu mu je pes. Zem se nije njegov. Ali evo kad ustaću da bolje vidite. Ovo žuto, to vam je kao padobran. Odnosno je padobran. Kad dođe do ove zastave, crveno, bijelo, crvene, sa nekim znakom alfa ili ovo je omege. Ili alfa i omege, ne znam više šta. On dođe i zaleti se. I poleti. Vidite ovo kako on. Vidite koliko publika tu gleda. Evo, ja sam isto danas na tom događanju i baš mi je super i lijepo. Evo vidite, i tu je neko nešto, nemam pojma šta. I baš je super, kao što vidite, sunce za 11. mjesec je prelijepo i svima bi savjetovao da dođu vidjeti ovu prirodu, kako je tu lijepo i tako to. Inače, uvijek vam se tu održava paragliderski, možete i sami prisustvovati time, ali morat ćete platiti, ali to su malo skupe cifre od 500 kuna. Znači nije baš jeftino. Vidite koliko on ima užadi. Ako ne vidite, ima crvene, zelene, svakakve. On će to podignut i njegov padobran
će doći do zastave. I to je to. Vidite, ovi svi ljudi gledaju. Evo, ima još jedan paraglajder. Oni samo se stvaraju kada se klaniraju. Ali nema veze, ovaj video će trajati dok oni rade. Evo vidite, on se okrene u iza prema zastavama. Zakači sve užadi. Podigne te padobrane. Idemo s druge strane. Evo ga, idemo bliže. Vidite kako se vinulo u zrak. Padobrane. Malo tehničkih problema je bilo, ali je uspio gore. Evo ga, i pes ga lovi. Poletio je. Vidite, ljudi moji, kako je on odletio. Ako vam se sviđa video, ostavite like, share, subscribe. Evo još jednog paraglajdera i bome ih ima. Evo vidite ovu zastavicu. Evo vidite još jednom kako leti žuti paraglajder. Evo vidite još malo. Zastava jedna, zastava druga. I to je to, ljudi, za ovaj videoklip. Hvala vam što ste ga gledali. Like, share, subscribe na video. Evo, sad ću staviti sebe. Like, share, subscribe na ovaj video. Ako vam se sviđa i vidimo se u sljedećem videu. I bok.